Cijenjeni gledatelji, poštovanje vam, dobar dan i sada će vam pozdrav iz zagrebačkog studija Sport klub televizije. Mali je odmor, kratki do duše odmor od klubskog nogometa, ali pošto nema klubova, ima reprezentacija. Reprezentativne obaveze su na vidiku. U idućih 6 dana ćete moći na Sport klubu uživati u točno 50 utakmica, dakle toliko je na rasporedu u idućih 6 dana. Velika mi je čast i zadovoljstvo što je opet sa mnom moj kolega Petar Čondić. Dobar dan. Kako si, Svero? Pa evo, dobro, zadnji puta nije puno prošlo, do sada radili smo Premier Ligu, ali evo, nadam se da ćemo barem jednako efikasni biti sada. Da, malo sam čitao i forume, sve ljubitelje engleske Premier Lige i Primere, nekako su svi tužni kada dođe ovaj dio, kada su reprezentacije na repertuaru. Jel ti dijeliš tu tugu sa ostalim ljubiteljima nogometa? Pa iskreno, kad su najveća natjecanja evropska ili svjetska prvenstva, onda jedva čekam. Ovako ovim kvalifikacijskim velima mi dosta to izgleda nekako nižeg ranga. Mislim da najviše pate treneri zbog toga, pogotovo ovih igrača koji su u samom vrhu, jer naravno reprezentaciji trebaju. I ako se dogodi nekakva ozljeda, onda je to veliki kick za nas. Tako je, da. Vidit ćemo u 6 dana, u idućih 6 dana, krenući od danas popodne, mislim da od 18 sati kreću prve utakmice na Sport klubu. Igraju naši i za početak ovog podcasta, naravno, u onom prvom planu i našem prvom kadru bit će reprezentacija Hrvatske. Hrvatska igra sutra, dakle u petak, protiv Slovačke u Trnavi. Da. Utakmica koja je naravno krucijalna za nas. Mi u ovom trenutku imamo tu pobjedu protiv Azerbajdžana, kući 2-1, dosta tjesno rezultatski. Mučili smo se dosta, ove prve tri utakmice protiv Mađara smo otvorili dobro, kasnije smo zapravo pali i igrački, na kraju nas to osvetlo i u rezultatskom smislu. I onda opet treća utakmica, ne vjerovali, opet 2-1. Dosta dugo smo kontrolirali utakmicu protiv Velsa, ja bih rekao, međutim u zadnjih 10 minuta nakon tog primljenog gola moglo je biti svega da smo dobili gol. Ovo bi bila jedna vrlo teška situacija. Ovako još uvijek u nekim kalkulacijama je možda remi, odnosno neriješen ishod iz ovog dvoboja, bi mogao dati nekakvu. Jer ipak dočekujemo i Mađarsku kući, dočekat ćemo još i Slovake kući. Imamo utakmicu sa Azerbajdžanom gdje moramo pobijediti bez obzira što se igra u gostima. Tako da vrlo, vrlo jedna važna utakmica za nas. Da, jer u biti se nalazimo gotovo, to je sada polovica kvalifikacija će biti završena nakon što odigramo ove sljedeće dvije utakmice. Ajmo krenuti sa tim Azerbajdžanom pod kuće. Dobili smo rani gol, Šejdajev nam je zabio odmah na početku, praktički, doduše upozorili su nas u napadu ranije, ako se dobro sjećam, da su imali nekakvu polušansu. Nakon toga su zabili za 1-0 i tek nakon toga smo mi krenuli igrati nogomet. Bilo je zaista puno prilika do kraja prvog poluvremena i tu dobro igru je na kraju Barišić, čini mi se da je Barišić, da, Barišić je zabio minutu prije kraja prvog poluvremena za 1-1. Nakon toga opet je bila ta dominacija, redale su se prilike na kraju i Kramarić nije individualno riješio utakmicu, ali u biti jedan fenomenalan potez koji je došao do ta prva tri boda, ali sve u svemu nekako prije te utakmice znali smo da reprezentaciju vodi Nikola Jurčević. Ako je jedan izbornik koji sada trenutno postoji, a ne vodi Hrvatsku, zna Hrvatsku, onda je to upravo Nikola Jurčević. I za malo nam je zapaprio i uzeo nam 2 boda, ali evo, dobro smo krenuli za početak. Pa dobro smo krenuli, ali ta prva utakmica s Jurčevićem na klupi Azerbajdžana me podsjetila na ono što se dogodilo u drugom kvalifikacijskom ciklusu kad je krenuo Niko Kovač nakon svjetskog prvenstva u Brazilu, gdje smo igrali dvije vrlo važne utakmice na gostovanjima. Također u kvalifikacijama za europsko prvenstvo, najprije protiv Azerbajdžana, tada ih je vodio Robert Prosinečki. Opet. Ako da, se sjećaš, da, kako ne. Te utakmice gdje smo izgledali potpuno bezidejno 75 minuta i tek tamo u samoj završnici nešto pokušali, na kraju prosuli bodo. Ostali smo 0-0, nismo ni zabili. I nekoliko dana nakon toga su nam Norvežani, čini mi se, zabili dva gola. Izgubili smo to, Niko izgubio i status, naravno, izbornika nakon toga. Tako da me dosta to, pogotovo nakon primljenog tog prvog gola protiv Azerbajdžana, podsjetilo na to vrijeme. Ali evo, pokazali smo taj karakter i u biti smo onako na mišiće, rekao bi, izvukli tu utakmicu. Nakon toga smo putovali u Mađarsku. Grupama Arena. Rekao si, dobro smo krenuli, zabili smo rani gol.
Bilo je to dosta sreće kod tog pogotka, ali nema veze. I onda baš kada sam ja onako iz svog nekakvog navijačkog kuta očekivao, e, sad su naši, sada će se Mađari morati otvoriti. Ostaće puno prostora za naša krila, da, za naše kontre, a imamo takve individualce da to se mora koristiti. No međutim, dogodilo se potpuno suprotno. Da, dogodilo se to da smo zapravo prije svega, rekao bih, u prekidima spavali. Dopustili smo skokove glavom njihovim igračima. Mislim da bi mi tu trebali biti poprilično jaki i s Vidom i s Lovrenom. Međutim, kažem, opet taj blackout i to je opet sindrom nekakve, rekao bih, drugih kvalifikacija jednog izbornika. Neovisno li vodio u prethodnim ili je vodio na natjecanjima. Sjećamo se da je bio i Bilić koji nakon tog četvrtfinala Europskog prvenstva 2008. se nije plasirao na svjetsko 2010. Da. godine. Pa smo nakon toga, da. Dobro. Pa smo imali poslije i Niku Kovača koji nakon svjetskog prvenstva opet je zbog loših rezultata u kvalifikacijama pao. Pa je Čačić krenuo loše u drugi svoj kvalifikacijski ciklus. Sad se opet događa jedan takav, jedna takva situacija i sad koliko je tu do, sve do izbornika, koliko je tu nekada do zasićenja igrača. Teško. Dobro, pa mi smo sad bili na vrhu vrhova. Definitivno. Ovaj, i, do duše, ovo još nije loš start i loš ciklus, ali mogao bi biti, to je problem. Znači, ako Hrvatska pobjedi i uzme u idućih par dana 6 bodova, mislim da se više nitko neće sjećati Mađarske. No, i po meni, ako mi dobijemo i Slovake i Azerbajdžan, mislim da smo se ovaj, da smo jednom nogom, bez obzira što je tek onda 6 kola nakon, ima se tu još zaigrati, ali mislim da smo onda 85%+ u prva dva. Da, ma, apsolutno. To je, to je sigurno. Ja sam rekao čak i s tim remijem, ako mi pobjedimo sad Azerbajdžan nakon toga, mislim da i s ovim remijem sve je na nama nakon toga. Jer imamo Slovake kući. Imamo Slovake kući. Imamo Velsi, jel tako, u gostima. To je jedina zapravo utakmica u kojoj ne možeš biti izraziti favorit jer je ekipa vrlo solidna, vrlo čvrsta igra na svom terenu. Tako je. Ostale utakmice kući moramo pobijediti. Tako da tu, znači ili ćemo pobijediti danas Slovake ili ćemo ih pobijediti kući. Ono što je jasno, ni jedno jer tih utakmica ne smijemo izgubiti. Da, i uvijek igrači, malo sam slušao sad njihove izjave prije ovog kratkog ciklusa od dvije utakmice, uvijek svi naglašavaju, bez obzira što smo gostima, sve ovisi o nama. I o tome kako ćemo mi djelovati na terenu. Bi li tebe zadovoljio bod? Znači, bod u Slovačkoj i po defaultu ćemo upisati 3 boda protiv Azerbajdžana u gostima. Pa iskreno, kažem ti, već sam računao nekako da, znači, te izglede. To bi ti bilo u redu. Bod sasvim sigurno s obzirom na nevjerojatnu važnost utakmice, vjerojatno i pritisak koji će naši reprezentativci imati s obzirom na taj neočekivani poraz u Mađarskoj. Bod bi bio jako dobar po meni jer, kažem, oni moraju doći tek nama u Zagreb. Da. Tako da. Ajmo se zadržati na toj utakmici, odnosno na te dvije utakmice protiv Slovačke i Azerbajdžana. Hendikepirani smo. Nema Ivana Rakitića. Da. Koji je imao klupskih obaveza, nije znao svoju budućnost, u redu. Nema Matea Kovačića koji se ozlijedio sada, ima problema sa aduktorom, ili ne, Ahilova tetiva je u pitanju. Nema niti Kramarića koji mora na operaciju koju je dugo, dugo planirao. Pozvani su Mijo Caktaš i Marko Rog kao alternative. Reci mi koliki je to hendikep, znamo da jest, i koliko ti igrači, dakle Caktaš, Rog, eventualno još netko sa klupe, može napraviti da zakrpa tu poziciju Kovačića i Rakitića, definitivno, prije svega. Pa ovako, mene ako pitaš, ja mislim da Badelj i Brozović zajedno u kombinaciji, pa čak i na tom paru zadnjih veznih, usudio bih se reći, mogu kontrolirati situaciju. S time da se Modriću oslobodi prostor prema naprijed, znači da se njega oslobodi te uloge, makar imam neki osjećaj što nas već dugo prati, da vrlo teško iznosimo loptu iz naše polovice ako se Luka ne vrati. Tako. I to je njegov veliki problem, odnosno hrvatski problem, jer ne možemo iskoristiti samim time njegov potencijal u napadu. A izvanredno bi bilo kad bi Badelj i Brozović uspio. Brozović igra u fenomenalnoj formi. Čak ga i Conte nahvalio na sav glas, govorivši o njemu da kad bi igrao u ovakvoj formi koji igra sada, da je možda među 2-3 najbolja igrača na svojoj poziciji u svijetu. Tako da mislim da kad bi odigrali i njih dvojica onako kako mogu, a Badelj sasvim sigurno može svoju ulogu, pogotovo u defanzivnom dijelu igre, odraditi na jednoj vrlo kvalitetnoj razini. Uspio li to njih dvojica odigrati i osigurati stabilnost od traga, mislim da bi Modrić mogao stvarati puno problema, pogotovo s loptama prema naprijed.
prema našim brzinama. Da, u biti ofanzivni Modrić je onaj Modrić koji Hrvatska treba, tu bi se složio. Pitanje je sada samo ovo, iako misliš da je moguće to, da, ali recimo u utakmici protiv Mađarske to nije funkcioniralo. Ali ajde pustimo sada Mađarsku. Slušao sam izbornika Dalića, u biti dvije su varijante. Livaković je na vratima, desno bi trebao biti jedva i lijevo Barišić, stoperski par Lovren Vida, to je klasično. Modrić, Brozović, dva zadnja vezna i onda dolazimo do tog napada koji je još jedini, barem što se iz medija da iščitati, upitan. Ajmo reći da je prva opcija, da je Petković centralni napadač, Perišić lijevo, Rebić desno. Defanzivnija opcija da se netko, odnosno Petković izađe van, da je Rebić centralna špica, a da Brekalo kao krilni desni igrač uđe na poziciju gdje je bio Rebić. A tko bi igrao ispred? Vlašić. Vlašić je spomenut kao, ajmo reći, ofanzivni vezni iza, odnosno ispred Modrića i Brozovića. Daj mi svoje mišljenje. Hoćemo li napasti tu Slovačku ili idemo malo sa bremzom? Pa to mi je u ovoj situaciji vrlo teško reći. Mislim da oni igraju na domaćem terenu. Da igramo mi na domaćem terenu, sasvim sigurno bi automatski preuzeli loptu i krenuli prema naprijed. Da. U gostima, pred njihovim navijačima, sasvim sigurno će oni znati važnost te utakmice i nastojati vjerojatno biti ti koji će u prvih 10-15 minuta stisnuti. Ako uspijemo u tih 15 minuta biti ti koji će zavladati nekako tom loptom i izboriti se prije svega trkom kroz sredinu terena, onda imamo velike šanse možda i pobijediti utakmicu. Ok, imamo i dva komentara. Cijenjeni gledatelji, slobodno se uključite u razgovor ukoliko imate kakvo pitanje. Luka Pernar, jesu li 4 boda Hrvatska realna domet ove dvije utakmice? Tu smo se složili da jesmo. Goran Bartulović, nema baš neki lijep komentar za nas. Joj, stručnjaka, Bože, sačuvaj nas ovih komentatora. Evo, Gorane, dajemo sve od sebe, a ako je to dovoljno, bit će nam drago. Ako nije, evo, potrudit ćemo se da buduće budemo još bolji, ili tako? Ok, Slovaci imaju isti broj bodova kao i mi. Dakle, 2-0-1 i u biti možda bi jednima i drugima tu bod bio dovoljan za nastavak te igre i za prolaz dalje. Ok, Azerbajdžan? Pa Azerbajdžan, kažem, mislim, tu uopće nema rasprave, ne treba ulaziti u neke pretjerane analize. Pobjedili su ih Mađari, pobjedili su ih Slovaci. Mi ih moramo pobijediti. Jer ući, kažem, u te završnice gdje imaš Velsu gostima, nakon toga da ti Slovačka u zadnjoj utakmici odlučuje o prolazu, mislim da se tu situaciju ne bi smjeli dovesti. Da, Azerbajdžan 0-0-3, gol razlika 3-10, Jurčevićeva peta utakmica, za sada je vodio 4, još jednu prijateljsku, ima remi i ta 3 poraza. Dakle, rezultatski gledano, a i kvalitativno, mislim da bi tu trebali proći neokrznuto. Ali, jedanput smo se već poskliznuli. Da. Ok, proći ćemo sada, ako se slažeš, i ostale skupine kvalifikacija za nadolazeći Euro. Idemo sa skupinom A, gdje su Englezi i Česi kao dvije najbolje reprezentacije. Doduše, Englezi su u toj skupini odigrali samo dvije utakmice, s obzirom da su igrali završnicu Lige nacija. Imaju gol razliku 10-1. Nakon prva dva kola pobijedili su Češku sa 5-0 i Crnu Goru sa 5-1. Sada igraju kod kuće sa Bugarskom i kod kuće sa Kosovom. Pa da, mislim da će ove dvije utakmice Englezi zaključiti priču. Postoji jedan problem, čini mi se, ozlijedio se Aaron Wan-Bissaka na jednom od posljednjih treninga. Mislim da je čak i otišao iz reprezentativnog kampa. Kako je sada stanje s njim, ne znam. Ali rekao si sam, pobijedili su Čehe, 5 golova su im dali. Kao druge favorite skupine po meni. Češka ima dvije pobjede, samo da by the way da se zna. Da, mislim da će oni ove dvije utakmice osigurati prolaz i kasnije naravno se odmarati. Tu su još Kosovo, Crna Gora i Bugarska. Crnogorci su me razočarali. Nakon 4 kola imaju 2 remija i 2 poraza. U redu protiv Engleza nije sramota izgubiti, ali su u vrlo teškoj situaciji. I gledajući drugo mjesto, s obzirom da smo već uzeli Engleze kao te koji su prošli. Crna Gora više nema u biti mogućnost kiksa, iako sad u ovom ciklusu igraju upravo doma protiv Češke. Da. I to im je biti ili ne biti. Ali složit ćemo se da u biti Engleska i Češka tu su dvije reprezentacije koje bi i dalje trebali ići dalje. Skupina B. U skupini B imamo zaista jednu šarenu situaciju. Imamo Ukrajinu, Srbiju i Portugal od ovih reprezentacija koji kandidiraju za prve dvije pozicije. Ukrajinci perfektni, 3 pobjede i remi na prvom su mjestu. Portugal, s obzirom na i osvajanje
Europske lige, ispričavam se, Lige nacija. Odigrali su samo dvije utakmice i u ta dva dvoboja imaju dva remija. Da. I sada igraju u Beogradu protiv Srbije. Da, dakle, Portugal. Srbija, Portugal, to je onako... Da, to je za Portugal utakmica biti ili ne biti. Naravno, Srbi su se doveli u nešto težu poziciju zbog gol razlike, s obzirom da su dobili pet golova, mislim 5-0 su izgubili od Ukrajine. To je dovelo i do smjene izbornika Krstajića. Sad je tu Slaviša Tumbaković, ako se ne varam, kao novi izbornik. Njegov debi u jednoj vrlo vatrenoj, vrlo bitnoj utakmici koja bi u mnogo čemu mogla odrediti sudbinu Srbije, a time možda već sada i njega, jer on je došao vjerojatno na klupu kako bi izborio taj plasman, to drugo mjesto. Portugal je osvojio Ligu nacija, što mu daje na neki način jedan mir i jedno samopouzdanje sa nevjerojatnim Felixom, s Ronaldom koji je Ronaldo. Ali bit će stvarno zanimljivo. Srbija ima jako kvalitetnu reprezentaciju, ima ta dva napadača s kojima se teško koja obrana može nositi jer su Točno. Obojica robusni, obojica su snažni. Točno. Mitrović je izvanredan, on zaslužuje, rekao bih, puno više od Fulama. S druge strane, Jović je pokazao i Eintrachtu. Sada je zadnji potez, ako si možda gledao, fenomenalan protiv Villareala za gol Bale-a. Odigrao je fenomenalnu petu, 16-tercu za Carvajala. Da. Pokazatelj njegovog znanja i majstorstva koje ima u kaznenom prostoru. Uh-huh, uh-huh. Tako da Srbija definitivno ima ekipu koja može ugroziti Portugal ako Portugal ne bude na najvišoj razini. Em što su na Lužu igrali 1-1. Dakle, igrali su u drugom kolu. Kvalifikacija skupine B bilo 1-1. Sigurno će stadion biti rasprodan. Definitivno utakmica koju bi trebali pogledati cijenjeni gledatelji na Sport klubu. Što se Ukrajinaca tiče, Ukrajina u ovome kolu igra protiv Litve u gostima. Ukrajina bi, s obzirom na sve viđeno do sada i naravno da je njihova kvaliteta neizmjerno veća od Litve, oni bi tu trebali doći do ta tri boda. Mislim da su oni poprilično sigurni u ovom trenutku. Teško je, kažem, jedan taj kiks protiv Litve bi mogao krenuti sve naopako. Da. Ali ta pobjeda, mislim da bi ih velikim dijelom gurnula prema... Ajme što su i Ukrajinci uzeli bod Portugalcima u gostima. Tako je, u gostima. To je još ih čekaju kući. Da. Veliki rezultat. Ok, idemo na skupinu C. U skupini C je fenomenalna Sjeverna Irska koja ima 4 od 4. 4 utakmice, 4 pobjede. Tu su još i Njemci, i Nizozemci, i Bjelorusi i Estonci. Daj nam reci nešto o tvojim Sjevernoj Ircima. Rekao si da su uzeli 4 pobjede, ali protiv koga? Oni izgledaju kao sad mi smo tu ispred Njemačke, mi smo tu ispred Nizozemske, što stvarno djeluje fascinantno. Ali dobili su sve te 4 utakmice, igrali su protiv 2 najslabije reprezentacije te grupe, protiv Bjelorusije i protiv Estonije. Međutim, naravno, koliko god to sad na papiru izgledalo, to su pobjede protiv najslabijih ekipa, to treba i uzeti. Uh-huh. Dakle, tu se može poskliznuti svaka tako reprezentacija, tako. Pogotovo protiv Bjelorusije, koja koliko god nije atraktivna reprezentacija, nije pretjerano kvalitetna reprezentacija, uvijek se može dogoditi da ostanete bez nekog boda tamo. Tako da će i Njemcima i Nizozemcima to biti ne baš najjednostavnija gostovanja, a znamo da igraju i sada, međusobno. Tako je, tako igraju sutra, dakle. U Hamburgu, Njemačka protiv Nizozemske, s time da Njemci imaju perfektan start, imaju 3 pobjede na startu, gol razlika 13-2. Nizozemci imaju taj poraz i pobjedu. Oni su također igrali završnicu Lige nacija i imaju 2 utakmice manje, doduše recimo od Sjeverne Irske. Ali neka recimo Nizozemska izgubi od Njemačke, što je lako moguće. Da. Nizozemci bi nakon 3 kola, znači od 9 mogućih osvojenih bodova, imali bi samo 3. I jednu Sjevernu Irsku koja je već možda na 15 ako pobjede, dobro igraju sa Njemcima kod kuće, ali da. I da ostanu na 12 već je ono psihološki problem. Definitivno. Zato kažem, teško će biti Nizozemcima upravo zbog toga što igraju večeras protiv Njemačke. Njima je vrlo važno prije svega ne izgubiti tu utakmicu jer bi se mogli dovesti u situaciju da bilo kakav kiks, naravno, bit će favoriti u svim utakmicama osim protiv Njemačke koje budu igrali. Ali bez obzira na to imati jedan pritisak moranja pobjede, dakle ići na 3 boda, svakako jednu opuštenu reprezentaciju koja više ne igra za ništa kao što je Bjelorusija ili Estonija, može kazati definitivno. Dobro, cijenjeni gledatelji i pratitelji, vidimo i vaša pitanja. Vezana su uz hrvatsku reprezentaciju, pa dajte se još malo strpite da prođemo sve skupine. Na kraju ćemo se opet posvetiti vatrenima i odgovoriti na ova vaša pitanja. Skupina D, Republika Irska, Danska, Švicarska, Gruzija i Gibraltar.
onako dosta neatraktivno. Na prvu Irci nakon 4 kola imaju 10 bodova, igraju sjajno. Danci su neporaženi, imaju utakmicu manje. Švicarska u dva dvoboja ima pobjedu i remi. Očekujemo utakmice Gibraltar-Danska, Irska-Švicarska, Gruzija-Danska i Švicarska-Gibraltar. Dakle, u ovom prozoru u idućih 6 dana. Što reći o ovoj skupini? Od ovih većih utakmica treba izdvojiti definitivno Irska-Švicarska. Pa to je utakmica koja bi Ircima mogla donijeti, ja se usudim reći, prolaz na europsko prvenstvo. Oni su dobili do duše Gibraltar u obje utakmice, međutim već su skupili 10 bodova, s 13 bi bili nedostižni. Ako nekim slučajem i završe drugi, to im ništa ne znači, ali ne bi se morali trstiti za veliki broj bodova u nastavku. Mislim da bi im bud u nekoj situaciji bio poprilično dobar. Izgubiti naravno opet otvara prostor i Švicarskoj i Danskoj za potpuni preokret da ih izbace s te dvije pozicije. Naravno Gruzija tu bi možda mogla kući otkinuti neki bod. Sumnjam. Otkinuti bod, ali ne za koga. Da, i sad je pitanje, naravno Irci igraju s njima, mislim, u gostima. Tako da izgube li naravno ovu utakmicu protiv Švicarske, to će im biti utakmica idemo li ili ne biti idemo ne na biti prvenstvo. Ali dobio li sada? Ali u biti ovo im je prva meč lopta. Znači prva meč lopta Ircima je to, a jedna od te tri velike reprezentacije će nažalost ispasti, dakle skupina D, Irska, Danska i Švicarska. Puno toga će biti jasnije nakon sljedeća dva kola koje se igraju u idućih 6 dana. Skupina F, tu su Španjolci, neprikosnoveni, 4 pobjede u 4 kola, gol razlika 11-2. Bilo je čak i nekih loših komentara vezano na račun njihove igre, ali Španjolci su, s obzirom na situaciju, bio je to i Luis Enrique, pa svi znamo što je bilo. Da. 4 kola, 4 pobjede i opet bi, mislim, uopće ne znam što bi tu mogli komentirati s obzirom da su još tu u skupini Švedska, Rumunjska, Norveška, Malta i Farski otoci. Ako zaboravimo Maltu i Farske otoke, ajde, Norveška, Rumunjska i Švedska se bore za drugo mjesto. Da, s time da su Rumunji sada na Megdanu Španjolcima upravo, doduše igraju kući. Pitanje je naravno, ok, još uvijek Španjolci nisu 100% unutra, tako da vjerujem da će ovu utakmicu odraditi na 100%, a nakon toga su oni sigurni i mislim da tek reprezentacije koje budu igrale s njima nakon ovog susreta protiv Rumunjske mogu računati na nešto ako se oni opuste. Naravno, teško je očekivati, što si rekao, za njihovu igru, da će ta igra biti 10 godina na jednoj razini koju nitko neće moći pratiti. Znamo što su ljudi napravili u razdoblju od 2008. do 2012. Jednostavno je nemoguće tako igrati kroz cijelu jednu dekadu, kroz cijelo jedno desetljeće. Doživjeli su i dosta promjena, naravno, u svom sastavu. Otišli su i Iniesta, otišao Xabi Alonso. Dakle, jedna cijela sredina terena je potpuno nova. Evo, kad smo kod toga, oprosti što te prekidam. Pitanje Ilije Latinčića, vezni red Španjolske. Je li očekivano da Olmo nije pozvan u A reprezentaciju, nego da je ostao u reprezentaciji do 21. godine? S obzirom da nema svih tih što je sada napomenuo, je li to previše ipak za sada da Olmo bude pozvan za... Da, on je tek pokazao prvi puta nešto za reprezentaciju 21. Tako na početku nije onoj prvoj utakmici niti dobio šansu, te kasnije nakon šansa eksplodirao. Mislim da Španjolska ima toliki broj igrača kvalitetnih još uvijek i rekao bih stožernih u svojim klubovima i to najvećim klubovima Španjolske da bi u ovom trenutku Olmo dobio priliku. Dakle, Ilija, očekivano je da Olmo nije u... A, sastav. Ok, vrijeme nam dosta brzo ide. Idemo na skupinu G vrlo brzo. Poljska, Izrael, Austrija, Slovenija, Sjeverna Makedonija i Latvija. Poljaci, imao sam ih priliku komentirati, izgledaju jako dobro. Imaju fenomenalan napadački duo, potkrepljen sa sjajnom veznom linijom. 4 pobjede, 12 bodova. Rekao bi da će se u ovoj skupini Izrael, Austrija i Slovenija boriti za i Sjeverna Makedonija u redu. Makedonci imaju pobjedu i remi nakon 4 kola. Nisu sjajni bodovno gledajući, ali još uvijek imaju mogućnost zakomplicirati stvar. Parovi ove skupine u ovom prozoru su Izrael, Sjeverna Makedonija, Austrija, Latvija, Slovenija, Poljska. I u drugome kolu, odnosno već u šestome, Latvija, Sjeverna Makedonija, Poljska, Austrija i Slovenija, Izrael. Skupina H, svjetski prvaci Francuzi, nakon što su izgubili svoju utakmicu, imaju ipak tri pobjede na svome kontu, ali tu je situacija možda naj,
zanimljivija, jer i Francuska, i Turska, i Island nakon 4 kola imaju po 9 bodova. Da, to je jedna nevjerojatna skupina, skupina u kojoj smo mi zapravo bili na svjetskom prvenstvu, jel tako, u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Točno. S Turcima, s Islandom. Točno. I tu se pokazalo koliko su obje ekipe zapravo neugodne, pogotovo na domaćem terenu. Turci su iznenadili Francuze definitivno. Oni su tu ostvarili jednu vrlo važnu i vrijednu pobjedu koju su možda dijelom kompromitirali protiv Islanda kolo nakon toga, jer sam očekivao da neće izgubiti. Možda jedan remi sasvim sigurno bi bio potvrda tog sjajnog rezultata. Ovako su se opet doveli u situaciju da im ta pobjeda zapravo, samo da okrenemo, da su dobili Islanda, izgubili od Francuske, stvari su sve vraćaju na početak. I to će biti stvarno zanimljivo. Ne vidim zapravo nekakvu mogućnost da tu Francuzi izvise. Tu će biti velika borba Turaka i Islanđana. Francuzi u ovome kolu igraju protiv Albanije, Turska protiv Andore. S time da Francuzi još igraju protiv Andore. Znači, Francuska ima praktički 6 bodova. Mislim da i Turska ima velike šanse jer oni 2 puta igraju s Andorom. Tako je. U svakom slučaju, imao sam priliku komentirati utakmicu upravo protiv, što si rekao, Island. Island-Turska, kada je Island pobjedio i upravo nakon te velike pobjede Turaka protiv Francuske. Da, da. I što se dogodilo sa tom reprezentacijom u tom dijelu ne znam, jer zaista ste cijelu utakmicu izgledali uspavano i nisu zaslužili više od ovo što su na kraju dobili. Ali ovo što si rekao, šteta za njih da nisu taj start iskoristili na bolji način. Još nam je ostala skupina I, gdje je Belgija 4 pobjede u 4 kola, Rusija 3 pobjede u 4 kola i tu se baš te dvije reprezentacije ističu. Da. Kazahstan 6, Škotska 6, Cipar 3, San Marino 0. Sve zapravo očekivano, sve jasno. Možda jedna od najočitijih skupina. Dakle, imamo dvije reprezentacije koje su ipak razina više od ostale 4. Uh-huh. S tim naravno da tamo Cipar i San Marino su daleko ispod čak i Škotske i Kazahstana. Tako da tu ne vidim što bi se... Dobro, ajmo ovako. Škotska igra protiv Rusije kod kuće. I to im je utakmica spasa. Da. Utakmica spasa koju moraju dobiti. Ako bi dobili Ruse kod kuće, smanjili bi bodovnu razliku, odnosno izjednačili bi se bodovno sa Rusima. I nakon 5 kola bi u biti sa istim brojem bodova krenuli u borbu za to drugo mjesto. Mislim da je ta utakmica ključna u ovom prozoru koji slijedi. Dakle, Škotska protiv Rusije. Ok, još nam je ostala jedna skupina. Skupina J gdje su Talijani. Mm-hmm. 13-1 gol razlika. 4 pobjede. Finska je druga sa 9 bodova. Finska igra jako dobro. Imaju 3 pobjede za redom. Da. Izgubili su prvu utakmicu od Talijana. Nakon toga upisali 3 za redom. I tu su još Armenija, Grčka, Bosna i Hercegovina i Lihtenštajn. Grčka je promijenila izbornika. Samo da. Da, to je jedna skupina gdje osim Talijana se zapravo pa čak 4 reprezentacije mogu boriti za to drugo mjesto. Ja sam očekivao da bi Bosna i Hercegovina mogla napraviti nekakav iskorak, međutim dogodio se taj pa pomalo neočekivani poraz od Finske, iako Finci na domaćem terenu su zadnje vrijeme... Oni su tada vrijeme, zaslužili tu pobjedu, igrali su, gledao sam to. Ali općenito u zadnje vrijeme Finska je kući nevjerojatna s tim Pukijem koji razara evo i u Premier ligi. Imao si neke podatke, čini mi se, za Da, Finca. Baš danas ću komentirati utakmicu Finske. Dakle, Finska u zadnjih 8 službenih utakmica nije dobila gol na svom terenu, dakle na svom domaćem stadionu. Ako sad na pamet ću taj podatak izbaciti, mislim da su sredinom 2017. Dobili zadnji gol i onaj Besedin iz Ukrajine im je zabio, tada je Ukrajina pobjedila. Doduše igrali su još jednu prijateljsku utakmicu koja nije bila službena Fifina, nego neslužbena, pa onda taj podatak nisam uzeo. Tu jesu dobili gol, ali od ovih, ispričavam se, službenih, što prijateljskih, što natjecateljskih, dakle nisu dobili gol 8 utakmica za redom. I Finci, kao što sam rekao, danas igraju protiv Grčke. Da, u Ligi nacija protiv Grčke su pobijedili kući 1-0, u gostima su izgubili, čini mi se, 2-1, ne mogu sad 100% reći. Izgubili su 2-0. Tako da domaći teren, znači potvrdili su da mogu dobiti Grke kući. Forma kući im je briljantna. Oni će sigurno dati sve za očuvanje tog drugog mjesta gdje se nalaze i plasirati se. Znači, 7 puta su do sada igrali protiv Grčke kod kuće. Imaju 4 pobjede i 3 remija. Bez poraza. Dakle, Grčka nikada još nije uspjela na gostujućem terenu pobijediti Finsku. Vidjet ćemo kako će biti danas. Ajmo se još malo vratiti na Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina nakon 4 kola ima samo jednu pobjedu, jedan remi i 2 poraza. Pretposljednji su u toj skupini i ovo im je sad zadnji,
zadnji vlak koji može ih uključiti u borbu za prve dvije pozicije. Da, s time pobjedili Finci Grčku, mislim da nemaju nikakve šanse. Ali da, oni imaju zadnji imaju vlak. Imaju Liechtenstein sada i imaju Armeniju u gostima. Da, da. Oni bi mogli, zapravo ne mogli, oni moraju doći do 6 bodova i nadati se da recimo Grci i Finci mogu podijeliti bodove u svom međusobnom susretu. To bi njih vratilo sasvim sigurno dijelom u igru. Uh-huh. Kažem, ja sam očekivao da bi se oni mogli boriti tu za drugo mjesto i dosta su me iznenadili. Zapravo su najbolju utakmicu odigrali baš protiv Talijana u gostima. To je taj mentalitet. To je mentalitet koji imamo i mi recimo. Da, to mene čudi, ali vidit ćemo. Rado bi da im se poklope rezultati pa da bude i dalje zanimljivo. Da, svakako. Vidjet ćemo što će i zbog našeg Roberta, ako zbog ničeg drugog. Pa, naravno, zbog nekada. Roberta Prosiničkog. Prošli smo sada sve skupine, idemo se sada posvetiti pitanjima koje ste nam postavili na Facebook live-u. Ovako, Ilija Latinčić, još jedno pitanje. Mm-hmm. Zašto u ofanzivnom dijelu naše igre se ne spominje Mario Pašalić? Evo, znači ja sam spomenuo Vlašića da će dobiti prednost, odnosno barem je tako najavljeno, da će dobiti prednost ispred Pašalića. Daj mi svoje mišljenje o tome. Pa meni, što se tiče samog Pašalića, mislim da Vlašić definitivno ofanzivno ima više rješenja, ima više mogućnosti. On je i prodorniji, ima i šut izvana, ima i loptu. Pašalić je odlično odigrao prošlu sezonu, jako dobro se afirmirao. Iako je puno lutao zapravo nakon odlaska iz Hajduka, mijenjao je klubove. Ali da, ne znam koja bi točno razlika bila i koje su zamisli samog Dalića za sutrašnju utakmicu. Ako želi nekoga tko može tehnički dodavati sa loptom tamo s Modrićem, tko može prenositi loptu kroz sredinu terena, uh-huh, tada bih rekao ok, stavi Pašalića, ali onda moraš izbaciti po meni ili Brozovića ili Badelja. Ako staviš Vlašića, onda možeš staviti Modrića i Brozovića ili u tu situaciju. Da, u biti se slažem. S tobom, što je sa Caktašem, Rogom? Mogu li oni biti neki sekundarni pik? Pa da, Rog zadnjih sezona nije se nešto naigrao, međutim, evo sad koliko vidim u Italiji igra, da je odigrao dosta dobro zadnju utakmicu protiv Intera. Moram priznati da nisam gledao, to je bio poraz, čini mi se, Kaljarija 2-1. Ali po informacijama koje dolaze, čujem da je igrao dosta dobro. Mm-hmm. Stvarno ne znam u kojoj je točno formi i kažem, puno toga ovisi o zamislima Zlatka Dalića. Ali kažem, naravno, mi sad možemo reći, možda bi mogli igrati i Rog i Pašalić i Vlašić, pa idemo ostaviti Badelja i Brozovića na klupi. Ali kažem, i Brozović igra fenomenalno u jednom interu. Ne, mislim da će Broz sigurno igrati. Modrić će sigurno igrati, dakle, ostaje još samo jedno mjesto. Znači onda ovisi o tome hoće li Modrić dobiti više ofenzivne zadaće ili ne. Ono što sam spominjao za Modrića, da je taj prijenos lopte problem ako on dobije previše ofenzivno. Da. Vjerojatno je na to išao i Dalić, da se on vraća, da Vlašić dobije više prostora naprijed. S jedne strane se apsolutno slažem. Pogotovo u ovoj situaciji gdje nedostaju neki igrači poput Kovačića koji mogu povući u toj ofenzivi. Ali dobro da se još zaklemo Kovačića. Ja se ne sjećam hrvatske reprezentacije utakmice u kojoj je Modrić bio taj ofanzivni vezni, a da je to iznošenje lopte bilo na razini. Definitivno. Znači da Modrić je nažalost na tom mjestu nezamjenjiv. I zato se zove Luka Modrić jer je Luka Modrić. Čak ni Rakitić. Ne, da. On jednostavno nema to što ima Luka, jel? U priliku kad dobije tu prvu loptu. Da. Jer kad Luka dobije loptu, ti znaš da je lopta sigurna. Sigurna je i neće niko iščupati. Ili će biti faul ili će napucati loptu, iako neće u tribine, ali ona je sigurna i neće biti oduzeta, neće biti kiksa. Pa po meni otprilike, recimo ako gledaš Real Madrid nešto, mislim sigurno da, znaš za igru Luke Modrića i recimo Tonija Krosa. E, za mene je Luka Modrić, a Toni Kros i Ivan Rakitić. On je igrač koji će se prije naći u šansi i prije će postići gol nego Modrić. Imat će i dugu loptu bolju od Luke Modrića, ali stabilnost i igru s loptom u nogama niko od njih nema kao što ima Luka Modrić. I što si rekao, kad je lopta kod Modrića, ti si siguran da će Hrvatska u tom napadu zadržati loptu barem na još jedan ili dva pasa. I zato će on po meni biti zadnji vezni ovdje. Tako da sada Vlašić ili netko drugi, treći, mislim da je Vlašić u biti trenutno bolji fit. Nemam ništa protiv Pašalića. Ne, da pače. Da pače. Daj mi još reci svoje mišljenje. Tin Jedvaj na poziciji desnog beka? Pa
Pokušavali smo to dosta u zadnje vrijeme. Jedno vrijeme je igrao, čini mi se, i Brekalo na toj poziciji. Međutim, toliko kod tog momka je vidljiva ta ofanzivna sklonost, toliko je to fenomenalan tehničar, brz igrač, da bi bilo šteta trošiti ga na bekovskoj poziciji. Ja vjerujem u Tina, vjerujem da on to može izvući bez većih problema. Mislim, treba će nam svakako u pravoj formi. Mučimo se s bekovima nakon odlaska Srne, pa nakon naravno ozljede Vrsaljka, koja je već poprilično dugotrajna. Borna Barešić je imao problema dosta u svom klubu, otišao iz Glasgowa ili tako, čini mi se, iz Celtica. U Rangersima, Da, u Glasgowu, dobro sam rekao. Tako da, mislim da to su već godinama zapravo najveći problemi na toj lijevoj strani. Borna se dugo zazivao kao netko tko to može promijeniti, onda smo vidjeli da kasnije baš nisu ljudi toliko oduševljeni njegovim nogometom, ali to je najbolje. Ali nije ni loše, nije on zadovoljuje. Po meni on mene zadovoljio kao jednog ovako neutralnog gledatelja. I, imamo još jedan komentar da vidimo. A Vukelić Mario je zaljubljenik našeg kolege Alena Selmana. Bez brige, Mario, mislim da smo se i zadnji puta dopisivali ovako, odnosno razgovarali. Doći će Selman, ne brinite. Alen će se vratiti na... S nama je. Da. Dobro je, zdravije, sve pet, ali evo, tu smo. Vrijeme je već debelo prošlo. Već smo oko 40 minuta online. Evo, za kraj možemo se još malo poigrati brojkama. 100 utakmica je odigrano do sada u ovom dijelu kvalifikacija za Euro. Postignuto je 315 golova, što znači da 3,15 golova pada po utakmici. Najviše golova se zabija između 15. i 30. i 75. i 90. minute. 17 puta su igrači reprezentacija zabijali nakon 90. minute, dakle u sudačkom vremenu. I u biti gledajući te golove 3-15 kao je u biti solidan broj golova s obzirom na 100 odigranih. Da. Ili je to premalo? Da čujem tvoje mišljenje. Pa 3 gola se rekao putak. Da, 3,15. To je po meni jako dobro. Mm-hmm. Mislim, ne igra se waterpolo, ne igra se nogomet. 3 gola po utakmici, mislim da može zadovoljiti svakog gledatelja koji je pratio utakmicu. Tako je. Eran Zahavi je prvi strilac. 7 komada je zabio za sada odlični Izraelac. Najbolji asistent za sada je Antoine Griezmann. Ima 3 asista. Isto kao i Mertens, isto kao i Depay i ostali igrači, ima ih tu dosta. Marco Verratti je najbolji dodavač. Jel to iznenađuje? Pa možda i ne, okej. Okay. Možda sam očekivao nekog iz španjolske reprezentacije. Da. Međutim, kod Španjolaca je jasno da je lopta u svačijim nogama poprilično sigurna i da se ona poprilično kreće. Kod Verratija vjerojatno za Talijane. Pa i nije toliko s obzirom da je on taj središnji centralni igrač do kojeg vjerojatno u igri Italije konstantno ide lopta i onda on to distribuira dalje. To me ne iznenađuje baš toliko. Ali evo, kad se kod Španjolaca imaju i Španjolci svog konja za trku, njegovo ime je Sergio Ramos. Četvrti na listi dodavača. Ok, on je stoper, pa to ide. Simo tamo i uz puno dodira. Eto, cijenjeni gledatelji, imaš li ti još to za nadodati? Pa mislim da smo samo eventualno zaboravili naš međusobni skor sa Slovacima. Od 94. smo igrali 6 puta. Zanimljivo je da 2 pobjede imaju Slovaci. I to 94. i 98. su nas pobjedili. 98. naravno ne na tom slavnom svjetskom prvenstvu, nego mjesec dana negdje prije u svibnju prilikom tih priprema za prvenstvo. 2 neriješene ishoda i 2 pobjede. Zadnja utakmica igrala je već sada jako davne što se tiče današnjih sastava, naravno 2010. godine, završilo je 1-1 i vjerojatno nikad ne bi pogodili ljudi tko je bio strijelac za Hrvatsku u toj utakmici. To je bio Nikica Jelavić. Eto, to je to, cijenjeni gledatelji. Ostanite budite u Sport klub. 50 utakmica je na rasporedu u idućih 6 dana. Sve ćete moći gledati što uživo, što u snimkama na programima Sport kluba. I eto, ugodno se smjestite i uživajte. Petar Čondić. Hvala ti što smo opet zajedno radili. Nadam se da smo i ove gledatelje koji su malo skeptični tijekom emisije razoružali. Ma da, dajemo ljudi sve od sebe i to je to. Sretno Hrvatskoj, do novog druženja. Doviđenja. Doviđenja.